Besplatni vrtići i produženi boravci u svim osnovnim školama. Ima ništa lakše nego obećati. Ma ništa lakše nego ostvariti to. Produženi boravak u školama košta nekakvih 90.000 kuna grad godišnje, a besplatni vrtići 10 do 12 milijuna kuna, što ne mislim da je išta problem. Moderni, zdravi i besplatni vrtići.